Predsjednik Slobodne Crne Gore Vladislav Dajković tvrdi da danima dobija ozbiljne prijetnje upućene njemu i njegovoj porodici nakon što je podržao postavljanje putokaza na kojem je Peć označen kao dio Srbije. Znak je ubrzo uklonjen, ali prijetnje nisu stale. Dajković za ćutanje institucija krivi i medije koji, kako kaže, o svemu ovome ćute. Prije 2 dana sam dobio prijetnje smrću, prijetnje kojima mi se ograničava sloboda kretanja u Crnoj Gori. Moju djecu su spominjali u negativnom kontekstu, prijetili su moje djeci, prijetili da će mi silovati suprugu. Dajković navodi da je prijetnje prijavio policiji. Ističe da mu je čudno što ovako teške prijetnje ostaju ispod medijskog radara. Plavska policija ga je privela i pustili su ga posle 15 minuta. Taj čovjek je nastavio da mi prijeti, da piše svakakve bljuvotine o meni i znate što je interesantno? Nigdje u medijima niste mogli da pročitate tu vijest. Nijedna televizija, nijedan dnevnik to nije objavio. Šta bi bilo da se to desilo Draginji Vuksanović? Da se to desilo, recimo, hipotetički Milošu Maškoviću iz SDP-a. Brujala bi cijela Crna Gora danima o tome, ja mislim da bi se snimale specijalne emisije. Dajković poručuje da je nakon njegove prijave policiji tužilaštvo moralo da reaguje po službenoj dužnosti. Tužilaštvo šalje poruku ovim ćutanjem. Da možeš da prijetiš Vladislavu Dajkoviću, da možeš da ga prebiješ, da možeš da mu maltretiraš porodicu na ulici. Policijski inspektor je predamnom zvao nadležnog tužioca. Tužioc je informisan, ali ja evo 3-4 dana nakon toga nemam nikakvu informaciju iz tužilaštva. Dajković napominje da već godinama trpi prijetnje, uvrede i dobacivanje na ulici, te da se rijetko kad kreće sam. Najviše je, zaključuje, zabrinut kako sa djecom sam da prošeta Crnom Gorom, kada oni koji mu otvoreno prijete ne snose nikakvu odgovornost.